Nešto više od 2 tjedna je prošlo od kada su ogorčeni stanovnici Mokošice uputili javni apel dubrovačkom gradonačelniku Matu Frankoviću vezan za radove na obalnom dijelu tog gradskog naselja. Nadali su se da će gradska uprava poslušati njihove apele i zaustaviti, kako su kazali, sustavnu devastaciju i ekocid. A nakon što na apel mještana uopće nije niti odgovorio, dubrovački gradonačelnik nije se odazvao niti konferenciji za medije, koju je Vodovod Dubrovnik održao još prošlog tjedna. A evo i zašto. Ne mislim da uopće je bilo potrebe da ja budem na navedenoj konferenciji. Mislim da je taj dan bilo puno potrebnije da budem na sastanku u Zagrebu koji je bio organiziran u Ministarstvu obrazovanja, a na temu izgradnja škola, prije svega škole Mokošice, financiranje izgradnje škole Mokošice, izgradnja vrtića. Dakle, mislim da je to u tom trenutku bio prioritet. Pa je izgleda gradonačelnik sebi jasno postavio prioritete. I tako, nakon svih javnih napora stanovnika Mokošice, gradonačelnik poručuje kako nema potrebe. A ono što mještani nazivaju devastacijom, betonizacijom zaštićenog krajobraza, što nazivaju ekocidom i upozoravaju na onečišćenje mora, gradonačelnik naziva tek političkom igricom pojedinaca. Izgradnja kanalizacijske, vodoopskrbne mreže, telekom mreže, elektromreže, sustava javne rasvjete diže na jednu političku razinu ljudi koji očito nisu uspjeli ostvariti svoje političke ambicije, pa sada iz nekog razloga eto žele biti veliki političari i vole se vidjeti na televiziji, internetu i svim ostalim čudima, pa će oni pričati o tome kako se i što radi. Poručuje kako ne vidi problem u betonizaciji obalnog kamenog zida, jer za to, kaže, postoji opravdan razlog. Izgradnja zida, obalnog zida, je napravljena sukladno svim potrebnim stručnim pravilima. Zaključio je gradonačelnik kako je upravo ova gradska uprava ta koja već godinama brine o tom gradskom naselju, a ipak sluha za apele nezadovoljnih Mokošana ni ovoga puta nije bilo.